Rekli ste da će svačiji prijedlog biti obrazlažen, ako je odnosno prihvaćen. Članak 23 poslovnika o radu Gradskog vijeća grada Požege. Nisam se ja ovdje pozvao na nikakav članak 23 nekakvog poslovnika iz Čakovca ili ne znam ja čega sve ne. Nemojte mi prodavati magu, znate. Vaša demagogija i ponašanje u ovih 6 mjeseci dovoljno govori kako tretirate demokraciju, svoju kutnu demokraciju, gdje bježite u kut kad treba raspravljati. Jesu da sjedite za stolom. Ne morate mi čitati, tražim da se glasa usvajanje dnevnog reda koji sam napisao sukladno zakonu. A to što vama ne paše, nemojte mi još tražiti da ga na engleski donesem obzirom da smo ušli u Europsku uniju. Znači, sukladno članku 61. stavak 2. prijedloga sadržaja pravne osnove za donošenje, tekst prijedloga akta s obrazloženjem, tekst odredbama važećeg akta koji se mijenja, odnosno dopunjuje, ja vam ponavljam. Uskladite ga sa odredbama statuta i u sljedećoj sjednici, to jest u 7. sjednici će doći na dnevni red. Vi sad samo pokazujete, tjerate mene da ja govorim javno i da vas prozivam da niste uskladili napraviti prijedlog. Dostavite kvalitetan prijedlog i ide na sjednicu. Ja 20 godina radim u jednoj vrlo ozbiljnoj instituciji i jako znam dobro i radio sam poslove sa najviše razine države. I vi ćete mene učiti sad. Odlično. Tražite razlog da me eliminirate iz predlaganja dnevnog reda. I to je vaš način, i to je vaša kultura, i to je vaša profesionalnost, i to je vaše provođenje svoje vrste demokracije u ovom gradu Požegi. I to već narod vidi i to već narod zna. Gospodine Rašić. Dobit ćete, ne bojte se, dobit ćete 15 prijedloga sljedećih. Gospodine Rašić, ako se većina prisutnih vijećnika složi, ja ću biti toliko korektan, odredit ću stanku, koliko ste rekli, 10 minuta, da li je dovoljno da ga uskladite sa odredbama poslovnika i ući u redovnu proceduru za ovu 5. sjednicu. To je presedan koji vi tražite od mene, koji jednostavno... Čekajte samo, jel ima ovdje stari vijećnik? Gospodine Rašiću, jel treba ovdje sad išta drugo ubacivati, ako sam se pozvao na poslovnik rada Gradskog vijeća, članak 23, gdje se jasno kaže da svaki vijećnik ima pravo predlagati.